Poštovani izaslaniče potpredsjednika Hrvatskog sabora gospodine Đakiću, poštovani zastupnici Hrvatskog sabora, predstavnici hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine, članovi počasnog Bajerskog voda, predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, poštovani oče biskupe, dame i gospodo, dragi prijatelji, drage Hrvatice i Hrvati. Pozdravljam vas u ime pokrovitelja ove središnje komemoracije, a ove godine je to 10 hrvatskih županija, velik broj hrvatskih općina i gradova, kao i naših prijatelja iz Bosne i Hercegovine te hrvatskih iseljeničkih zajednica. Danas smo se svi zajedno okupili kako bi obilježili 68. obljetnicu Blajburške tragedije. Obljetnicu najvećeg stradanja hrvatskog naroda ikad. Stradanja koje se, nažalost, i dan danas, 68 godina kasnije, pokušava sakriti, minorizirati ili učiniti beznačajnim. Dan danas postoje oni, i nije ih malo, nažalost, koji uporno izvrću povijesne činjenice, koji bezočno i neljudski lažu i negiraju istinu o ovom strašnom zločinu. Tog nesretnog svibnja 45. godine ovdje je stajao, ovdje na Blajburškom polju, među stotinama tisuća vojnika i civila, i jedan hrvatski domobran, rodom iz sela Zagorje u Hercegovini. Zvao se Jure Tolušić. I on je bio jedan od onih malobrojnih sretnika koji su preživjeli Blajburg i križni put. Nakon križnog puta i logora uspio izvući živu glavu i vratio se svojoj obitelji. Nikad se u kući nije spomenuo križni put i Blajburg, možda samo u molitvama, ako i tada. 68. godine jedan od njegovih sinova pitao je Juru: oče, što se to desilo na Blajburgu? Šta je to križni put? Nije sin ni dovršio rečenicu kada je sjenula desnica, sjenula je pljuska teška kao hercegovački kamen. Dok sam ja živ, da više nisi pitao za to. Bolje da te ubijem ja nego da te ubiju oni. Jure je bio moj djed, a njegov sin je moj otac. Ovo je bila klasična hrvatska priča 45 godina. Dugi niz godina nije nitko smio spomenuti Blajburg i križni put. Tko se ogriješio o to završio u zatvoru, ako imao sreće, ili na groblju, što je bio puno češći slučaj. Strah i nepovjerenje se uvukao u genetski kod hrvatskog naroda u sve generacije. Mašinerija koja je proizvodila taj strah bila je prejaka i premoćna. I tako je bilo do 90. do Franje Tuđmana, do osnutka Hrvatske države, do Domovinskog rata. Sa ostvarenjem stoljetnog sna o osnutku Hrvatske države i maskica zvjerskih partizanskih zločina u Blajburgu, ali i drugim stratištima, konačno su pale. I svi smo smjeli, pa makar 45-50 godina kasnije, zaplakati za svojim roditeljima, braćom, sestrama, za svojim narodom. Nacionalno biće, nacionalni ponos koji u nama pobudio Domovinski rat, borba za svoju zemlju, osvjetlila je i Blajburško polje i ukazala i na neka desetljećima skrivena stradanja. Svježi grobovi i rane hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu skinule su paučinu i tamu i sa stradanja hrvatskog naroda poslije Drugog svjetskog rata. Oživjela su neka davno zaboravljena sjećanja i otkrila mnoge jame, mnoge jazovke, mnoga tezna, Maceljsko polje, mrtve jarke, Blajburško polje. I neupućen čovjek bi pomislio da je danas, 2013. nakon toliko godina, sve u redu, da imamo pravo na svoje žrtve i pravo na istinitu povijest sebe i svoje države. Da je sva ona mašinerija koja je 50 godina žarila i palila diljem Lijepe naše, da je konačno utihnula, da je nestala sa lica zemlje, da je ugasila svoj pakleni stroj. E taj bi se jadnik danas gadno prevario. Ideološki sinovi onih istih zločinaca koji su krivi za Blajburg i križni put ponovo pokušavaju prekrojiti povijest, ponovo pokušavaju sakriti svoje zločine i smijati ih,
otjerati ih u zaborav, okaljati žrtve. I to čine ne samo sa Blajburgom, nego i sa Domovinskim ratom. Ista ekipa, isti potpis, dame i gospodo. Prije su to radili silom, strahom i oružjem, a danas imaju puno perfidnije metode. Dok narodi diljem Europe i svijeta tuguju za svojim žrtvama i dostojno obilježavaju sjećanje na njih, oni ukidaju pokroviteljstvo nad ovom komemoracijom. Dok narodi diljem Europe poštuju svoje branitelje, oni ih kriminaliziraju i blate. Dok narodi diljem Europe vode brigu o svojim Vukovarima, oni našem Vukovaru stavljaju sol u još presvježu ranu. Hvala Bogu i hrvatskom narodu da je puno više onih koji ispravno, koji hrvatski misle. Pokrovitelji današnje komemoracije su hrvatske županije, 10 njih, hrvatske općine i hrvatski gradovi. I ja se nadam da će uskoro doći vrijeme kada će Hrvatski sabor ponovo biti pokrovitelj obilježavanja blajburške tragedije. Do ostvarenja tog trenutka imate moju riječ da će hrvatske županije biti vjerni čuvari sjećanja na blajburške žrtve. Poštovane dame i gospodo, na kraju mi dozvolite da još jednom izrazim duboki osjećaj pijeteta prema svakoj žrtvi koja je svoj životni put završila na ovom krvavom polju ili negdje na križnom putu. Kao i duboku sućut svima koji su ostavili kosti svojih najmilijih na ovom stratištu. Hvala na pozornosti.